Bok, ja sam Mirela. Danas radimo vježbe za noge. Ovim ćete vježbama održati tonus nogu, poboljšati cirkulaciju i smanjiti oticanje nogu, što će uvelike poboljšati kvalitetu vaše trudnoće. Prva vježba je bočno otklanjanje nogu. Pa krenimo. Leći ćemo na podlogu, na bok, postaviti ruku ispod glave i kralježnicu poravnati po podlozi. Donja noga je skrčena. Udahnut ćemo na nos i izdahom na usta lagano dignuti nogu. Sljedeća vježba je primicanje nogu. Stavit ćemo lakat pod rame i oslonit se na koljeno stojne noge. Opružit ćemo donju nogu i krenuti dizati izdahom prema stropu. Treća vježba je vježba za snaženje stražnice. Idemo na sve četiri i dizat ćemo nogu ravnu prema stropu. Ovom serijom vježbi osnažit ćete i tonirati mišiće unutarnjeg, vanjskog dijela bedara te mišiće stražnice, te stabilizirati zdjelicu što će uvelike potpomoći ugodnosti vaše trudnoće. Ovu seriju vježbi možete izvoditi svakodnevno, a izvodite svakako od 10 do 20 ponavljanja po svakoj nozi. Uživajte!